Predsjedniče, čestitam dan općine i konstatiram da sam ovdje treći puta u tri godine. Ovo je malo mjesto. I danas je u Hrvatskoj lako doći, gdje god kreneš, najviše brzo si kamo se mogu doći. Mislim da sam samo u Rijeci zadnje tri godine bio svake godine, ali to je logistički puno jednostavnije. Ovdje bit će loše ako kažem da dolazim iz navike, jer ovakve stvari ne smiju postati dio rutine, dio navike, automatizma, nego konstantnog podsjećanja da se ovdje dogodilo nešto jako loše i ružno. Ljudi su ubijeni, ubijeni su iz papnosti i osjećaja i bijesa zbog jedne operacije Hrvatske vojske koji nije stradao niti jedan civil. Ovaj kraj je stradao grdno i u Drugom svjetskom ratu, tada do duše i od pustinjama jednih do druge. Hrvata u partizanima, Hrvata u ustašama i domobranima. Po stotinu valjda sa svake strane, pa onda dosta civila, previše za jednu generaciju, jer još uvijek su među nama ljudi koji to pamte ili koji dobro znaju one koji su to pamtili i u tome su sudjelovali kao preživjeli. Ovdje dolazim sad u razgovoru sa načelnikom Budankom i zato da vidimo će li doći netko od predstavnika Srpske demokratske stranke. To sam rekao prije tri godine, ne iz papnosti, nego zato što mi je nešto ovdje bolno nedostajalo. Dakle, ja kao hrvatski predsjednik i kao Hrvat obilazim, idem redovito iz poštovanja pijeteta žala na stratišta srpskog naroda, ne samo u Jasenovac. Imam nekako legitimno ljudsko, ono, rezidualno malo očekivanje da i netko koga uopće ne volim nazivati drugom stranom, ali netko koji je politički predstavnik ovih ljudi ovdje, ne Srba u Zagrebu i u Rijeci, jer tamo nitko za njih ne glasa i nije i vjerojatno neće, nego ovdje, po načelu političke reprezentacije, se pojavi i kaže, žal mi je, nije dobro da, ne da pošalje brata od strica, od tetke, od stričevića, da se tu pojavi na 5 minuta i ode, nego da dođe i ne da se klanja, ne da liže pot, nego da kaže, žao mi je, ovakve stvari se više ne smiju događati.